iskoristiti priliku sve vas skupa pozdraviti u ime gradske uprave, zahvaliti vam se na dobroj suradnji, izraziti želju evo da Tomislavu ovo prođe bez komplikacija, ali evo i ovo govori koliko je novinarski posao težak, ovaj, to je malo ko svjestan, pogotovo u gradu Slavonskom Brodu. Ja vam se zahvaljujem na svem onom što ste pratili kroz ovu godinu. Bilo je dosta toga događanja i u gradu i u županiji. A upravo smo radi toga ovdje da pokušamo građanima na što bolji i kvalitetni način prenijeti ono što se događa, što se radi ili što će se događati u sredini u kojoj živimo. Ja sam zadovoljan suradnjom. Nadam se da ste vi bar jednim dijelom, ako ne 100%, ali evo, kažem, bilo je dosta događanja u gradu, ono što bi ja posebno istakao, to su ovi projekti koje smo vezali uz mlade i pokušaj zadržavanja mladih u gradu Slavonskom Brodu i u našoj županiji, tu mislim prije svega na prve stanove koji su izgrađeni ne samo u gradu Slavonskom Brodu, nego i u Republici Hrvatskoj. Tek sad se javljaju, odnosno u medijima bilo najava izgradnje takvih stanova i po ovom modelu u Dubrovniku, ali to će tek krenuti. Mi smo evo imali tu sreću da smo neki dan potpisali i drugi ugovor za dvije nove zgrade, a još jedan projekt koji me izuzetno veseli i kojeg obilazim gotovo svakodnevno je izgradnja obiteljskih kuća. Za sad imamo znači 19 ugovora. Uskoro bi trebali raspisati novi natječaj za nove parcele i evo na taj način pokušati malo zadržati mlade ovdje. Jedna novost u ovoj godini je i oprema za prvorođene bebe, isto projekt koji je prvi u Republici Hrvatskoj. Znači, mlade obitelji imaju mogućnost da dobiju opremu u vrijednosti od 5000 kuna. Za sad je to iskoristilo 160, mislim i jedna, ne za sad ovih dana, ali 161 obitelj je iskoristila tu povlasticu da dobije uz one 2500 kuna i opreme u vrijednosti od 5000 kuna. Radili smo na uređenju vrtića i ovih dana trebamo preuzeti ključeve, završeni zadnji vrtić s obnovom u gradu Slavonskom Brodu, a prije par dana smo potpisali ugovor za izgradnju jednog novog dječjeg vrtića, tako da i tu proširujemo i kapacitete i stvaramo bolje uvjete za boravak djece. Jučer smo platili račun u stvari za opremu za dječje vrtiće negdje u vrijednosti 260-70 kuna, koja bi isto tako trebala stići ove stare vrtiće koji su znači uređeni izvana, sad se uređuju unutra. A isto tako, kad već pričamo o djeci, mi smo sad već kandidirali, znači 4 škole koje je bilo moguće kandidirati. Za 3 smo dobili ugovore, čekamo od ministarstva rješenje za 4. školu, to je Vladimir Nazor. Ovi dana se raspisuju natječaj za Mihanović i Blašta Djanovića. Mislim da se priprema i natječaj za Hugu Badalića. I to su velike vrijednosti gdje mi dobijamo negdje 60% vrijednosti radova od ministarstva, odnosno europskih fondova, ostatak plaćamo mi kao osnivači. Tako da evo na godinu očekujem da će krenuti radovi bar na 3 škole uz one škole koje nisu i ne zadovoljavaju uvjete prema fondovima, to su Ivana Brlić Mažuranić i Bogoslav Šulek, jer smo Bogoslav Šulek već velikim dijelom obnovili, tako da bi tamo išli sa izgradnjom nove školske dvorane. Još jedna stvar koja me posebno veseli je da smo prošli u ITU mehanizmu i da smo uspjeli napokon u svim tim zavodima administrativnim raspisati natječaj i ja se nadam da će ovih dana biti izabran najpovoljniji ponuditelj koji će nam izgraditi prvi muzej tambure, Otrđaj Brod. A očekujemo uskoro da će biti raspisan natječaj za kuću Ivane Brlić Mažuranić. Tako da evo, 2019. godinu očekujem puno radova, puno projekata, pripremamo nove projekte, bit će ulaganje dosta u sport kao i ove godine.
Evo, to je bilo ukratko 2018. godina. Još jedanput svima vama se zahvaljujem na dobroj suradnji. Želim da tu suradnju nastavimo i u 2019. godini. I još jedanput vam želim, evo, sve najbolje i za Božić, evo, koji je za nas, ali isto tako i sretnu, uspješnu i dobru 2019. godinu.